od svog kandidata za predsjednički izbor? Dakle, ovog trenutka mi ćemo do 13. srpnja posvetiti se unutar stranačkim izborima, nakon toga naša radna tijela, predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice, a u konačnici imat ćemo i naš sabor koji će uslijediti nakon toga. Na vrijeme će Hrvatska demokratska zajednica predstaviti našu kandidatkinju ili kandidata koji će biti, vjerujem, budući predsjednik ili predsjednica Republike Hrvatske.